Idemo po redu. Ajmo najprije molitvu. Otvorite vrata. Znači, podsjeti se. Digni se na razinu duha. Sjeti se od koga sam ja. Čiji sam ja. Ja znam da ne živim po instinktu, nego po slobodi duha. Dakle, evo me Bože. Digni se samo na tu razinu, onda reci, evo me Oče, tu sam. Time si već ušao u te prostore gdje je Bog. Samo u srcu, ako pokloni mu se, klanjam ti se, divim ti se. Krasno je što postojiš. Lijepo je što me voliš. I najprije osluškuj kako tebi Bog govori. To je prvo u molitvi. Slušati kako Bog tebi govori. Kako izgovara tvoje ime. Kako se veseli, kako kaže dođi. Jesi mi stigao? Jel ti bilo teško danas? Dođi, dijete moje. Nemoj to razmišljati, nego to se srcem vidi. Kao što vidiš ljubav, kao što vidiš pravdu, kao što vidiš svjetlo. Ne razmišljati o svjetlu, ne razmišljati o ljubavi, ne razmišljati o Bogu, nego gledati Boga svojom dušom. I dok ste u tom prostoru, kao u nekom hramu, istovremeno uđite još dublje, slušajte kako Isus u tom hramu vam govori. Ja ću čitati Svetog pisma i znate, ta riječ prepuna Duha Svetoga. Ti samo reci, Bože, oprosti mi sve moje grijehe, žao mi je, želim Tvoga duha, želim biti čist. Najprije to reci, Isuse, očisti me. Očisti me od mojih grijeha. Isuse, dopusti da iz Tvoje riječi uđe duh Tvoj u mene. I dok slušate riječi, pokušajte razumjeti svaku, baš čuti, čuti, čuti. Stopu ste slušali te riječi, ali onako površno ste prelazili. Aha, dobro. A baš sada čuti, jer svaka riječ je kao košara koja ti nosi Božju prisutnost i snagu. Evo teksta. Filip reče Isusu, Gospodine, pokaži nam Oca i dosta nam je. Toliko sam vremena s vama, odgovori mu Isus, i ti me, Filipe, nisi upoznao. Tko vidi mene, vidi i Oca. Pa kako ti kažeš, pokaži nam Oca? Zar ne vjeruješ da sam ja u Otcu i da je Otac u meni? Ja ne govorim samo od sebe riječi koje vam kažem. Otac koji boravi u meni čini svoja djela. Vjerujte mi, ja sam u Otcu i Otac je u meni. Ako ne inače, vjerujte zbog samih djela mojih. Zaista, zaista vam kažem, tko vjeruje u mene, i on će činiti djela koja ja činim. Činit će i veća od ovih, jer ja idem k Ocu. I što god zamolite u moje ime, učinit ću da se proslavi Otac u Sinu. Ma što god me vi zamolili u moje ime, ja ću to učiniti. Ako me zaista volite, onda ćete držati moje zapovjedi. I ja ću moliti Oca i dat će vam drugog branitelja, koji će ostati s vama zauvijek, a to je Duh istine. Njega svijet ne može primiti jer niti ga vidi, niti ga poznaje. A vi ga poznajete, jer on boravi s vama i jer je u vama. Neću vas ostaviti siročad, vratit ću se k vama. I ako me tko ljubi, držat će moju riječ i moće ga Otac ljubiti i k njemu ćemo doći i kod njega se nastaniti. A tko mene ne ljubi, taj ne drži mojih riječi. A ovu riječ koju sada slušate, ona nije moja, već Oca koji me je poslao. Ovo sam vam govorio dok sam bio s vama. A branitelj, Duh Sveti, kojega će Otac poslati u moje ime, naučit će vas sve
i sjetiti vas svega što sam vam ja rekao. Samo mirno osluškujte, kao da ste u jednom prostoru gdje Bog vas napunja, impregnira svojim duhom i prisutnošću. Ostavlja vam mir. Mir i to svoj daje vam. I dok ste tako sabrani, polako, samo se podsjetite, ja sam kršten. A moje krštenje je poput paketa koji još nije otvoren. Kako ću ga otvoriti? Sada tako da znam, sjetim se, podsvjesnim sebi. Ja sam kršten, to znači ja sam ponovno rođen, ja sam postao Božje dijete. Ja sam jači od ljudi, jer imam Božju snagu. I samo treba u toj snazi odrasti. Ja sam Božje dijete, ja sam Bog. Krasno. I Isus mi kaže, činit ćeš djela koja sam ja činio. Odrasti samo, vjeruj mi. Ja sam Božje dijete, to znači ja sam vječan. Sve Božje pripada meni. I mene Bog voli kao što otac voli svoje dijete. Kao što majka ljubi svoje čedo. Bog mene voli. Sam polako, samo gledaj u to svoje krštenje, kao da vadiš iznutra sve darove, samu prisutnost Duha Božjega koji te preobražava u Božje dijete. Ja sam Božje dijete, ja sam kršten. A onda prijeđi na sakramenat pričesti i mise. Sjeti se, u tebi je Isusovo tijelo. Tvoje tijelo, tvoja duša su natopljeni njegovim tijelom. Ti dakle nosiš Isusovo tijelo, Isusovu misao, Isusovu dušu. Samo se podsjeti, to je Isus u meni. I gledaj, od vrha glave, od vrha kose pa skroz, to je Isus u meni, prekrasno. U mojoj duši njegova duša. U mojoj slabosti njegova svemoć. U mojoj bolesti njegovo zdravlje i lijek. U mojem strahu njegova sloboda. I hrabrost i odvažnost, krasno. Samo gledaj bezbroj svojih pričesti koje si primio. Oni su natapale tvoju dušu i samo čekaj da ti sad to prihvatiš, da to u tebi raste, kao sjeme. To su darovi koje ti sad stavljaš u svoju dušu. Iz toga rasteš. Pusti neka te natopi. Da ćeš vidjeti kako će drugi reći, joj kako ti lijepo izgledaš, što ti je. I onda se posjeti da si ti krizman, imaš sakramenat krizme, to znači primio si istu silu Duha Svetoga, istu osobu Duha Svetoga kao apostoli na dan duhova, na dan pedesetnice. Samo se sjeti kako je Petar činio čudesa, kako je odmah obratio 3000 ljudi. U tebi je ta ista snaga. I sad opusti nek ta snaga u tebi proradi. Reci, da. Ja sam kao apostol i velik. I želim da to u meni funkcionira. Želim, Bože, odrasti u tvojoj sili i snazi. Dođi. Onda se sjeti bezbrojni svoji ispovjedi. Sjeti se da je to nije samo bilo oproštenje grijeha, nego susret sa Isusom koji te voli, koji ti prašta, koji je milostiv, koji ima samilosti, sažaljenja prema tebi, koji te razumije da si slab i da nisi želio ili željela griješiti.
To je susret s njime i samo živi to u sebi. Sve te ispovjedi. Bože milosrće, Bog me razumije. Jedini me On razumije. Jedini On prašta. Jedini On me ispričava. Jedino me On brani. Jedini prijatelj moj. Dođi, Gospodine. Hvala za bezbroj mojih ispovjedi koje su me učinile sposobnim da primim toga duha. Neka ta milost u meni sada proradi, ta sloboda od grijeha, od mržnje, od ovisnosti. Sloboda. I nemojte se naprezati ako hoćete duha svetog. Što se više naprežete, manje ćete primiti. Jer tada spadate na psihofizičku razinu i hoćete iz sebe istiskati. A istiskate samo svoju snagu jadnu. Što više opustiš, kada ćeš zaspati, baš te briga, to ćeš prije doživjeti. Jer tada je tijelo opušteno i ne smetati, ali tada radi duh tvoj. Tada je on slobodan. I tada se on otvara. Dođi, Gospodine, Maranata. Što opušteniji budete. Gledajte, su vam ramena opuštene, jesu vam koljena, jesu noge opuštene, jesu ruke opuštene ili su zgrčene, ili glava, zubi. I on je duša zgrčena ili se opušten s Bogom sam. U hramu sam, u prostoru sam gdje je Bog. I Bog me natapa svojom silinom. To ti je kao ono kad dođeš iz zime unutra u sobu pa do peće, a ono peć te grije. Ti se samo natapaš i ugrijan. Oh. Upravo je to tako kad priđeš Bogu. Grije te, grije, njegova sila ulazi u tebe. To Bog u tebi čini. Na tebi samo da kažeš da, tu sam, hoću. I polako Isusu zahvaljuj. Hvala Isuse. Lijepo što si tu. Sad znam gdje te mogu naći. Volim te, prijatelju. Znam da tebi pripada svaki detalj svijeta. Ljudska povijest, to je tvoja povijest. Ti vladaš. Ti si to stvorio. Ti upravljaš i kontroliraš svijetom. Ti mene poznaš. Hvala ti. Hvala ti. Ti želiš da budem svjetlo. Hoću svijetliti od večeras. Isuse, lijepo je što postojiš. Hvala ti. Baš ti hvala. Klanjam ti se. Hvala ti. Jedna djevojka rekla, samo jako zaželi i već će te ispuniti toplina Božje prisutnosti. Samo jako zaželi. I opet uđi u tu sigurnost. On te je stvorio. Dakle, od njega si ti satkan. On zna tvoje tijelo i tvoju dušu i tvoje misli i tvoje sjećanje. Sve on pozna. On je to stvara u svakom trenu. On je dakle tvoja sudbina, tvoj prijatelj. Jedini koji te razumije i voli. On te je stvarao. I zato se ne moraš bojati svoje prošlosti, naprotiv. Mirno prihvati svoju prošlost. Čitavog sebe. I reći Isus, evo me, pred tobom. Ozdravi me, izliječi me. Ispuni svojim duhom. Gospodine Isuse, od srca ti hvala. Što te ova djeca slušaju. Hvala što si im pripremio srca da te mogu čuti. Večeras ih obnovi, jer ti znaš da je blizu blagdan duhova. Ti znaš da oni čeznu zatim, da ih obuzme radost i novi život. Da mogu pomoći svojim kolegama i kolegicama da budu drugačiji, sretniji, moralniji, zdraviji. Ispruži svoju ruku i blagoslovi ih, Isuse, baš svakog pojedinog ovdje u dvorani. Molim te to.